Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate novo izdanje emisije Sprint Specijal. Kao i uvijek, emisiju ćemo započeti s nogometom. Nakon duge pauze vraća nam se nogometna Premier Liga Bosne i Hercegovine. Podsjetimo se na stanje na ljestvici i pogledajmo koji nas susreti očekuju ovog vikenda. U 19. kolu i Široki Brijeg i Zrinski idu u goste. Široki Brijeg svoju utakmicu igra u Banja Luci, gdje će im domaćin biti Metalege iz Jajca. Zrinski pak ide u Zenicu na noge Čeliku. U preostalim utakmicama Sarajevo na svom terenu dočekuje Vitez, Mladost Doboj Kakanj igra protiv Slobode, Radnik će snage odmjeriti s Olimpikom, a Krupa u derbiju kola će snage odmjeriti s Željezničarom. Ljestvicu predvodi Zrinski s 38 osvojenih bodova. Mostarci imaju 4 boda više od drugoplasiranog Sarajeva. Željezničar je treći, ima 32 boda. 2 boda manje imaju četvrta Krupa i peti Radnik. Šesta je Sloboda s 29 bodova. Sedmi Široki Brijeg ima 26. Na osmom mjestu je Mladost, koja je do sada osvojila 22 boda, 2 više od devetog Viteza. Jajački Metalege je 10. ima 15 bodova. Po 9 imaju 11. Čelik i 12. Olimpik. Hrvatski športski klub Zrinski održao je konferenciju za medije pred utakmicu koju igraju u Zenici protiv Čelika. Tamo je bila i naša ekipa. Ivica Barbarić zadovoljan je odrađenim pripremama i željno očekuje nastavak prvenstva. U prvom dijelu sezone Zrinski je slavio uvjerljivu pobjedu nad Čelikom od 4-0. Znači, mi na toj utakmici moramo da iskažemo ambicioznost kroz jedan odnos adekvatan, znači što se tiče htjenja, želje i volje, i onda da bude koncentracija isključivo na ono što treba da uradimo, i na taj način je cilj da osvojimo 3 boda. Kapetan Pero Stojkić uvjeren je u novu pobjedu. Jedini izostanak bit će neigranje Tončija Kukoča, koji neće nastupiti zbog ozljede. Mislim da smo spremni maksimalno, dobro smo radili pripreme. Uhvatili smo šta nam je novi šef u ovome vremenu što nam je rekao da radimo, i mislim da smo maksimalno spremni za sutrašnju utakmicu i naravno da ćemo izvući sa svoj maksimum za 3 boda. Zrinski je u prijelaznom roku dosta mijenjao. Iz kluba poručuju da su kvalitetniji u odnosu na prvu polusezonu. Trener Barbarić nije mogao pobjeći od pitanja o kupu u kojem njegova momčad igra protiv Širokog Brijega. Pa gledajte, ne mogu reći da ne razmišljam, pošto je jako blizu, znači mi imamo sad Čelika, imamo poslije toga Krupu, poslije toga Širokog, moraš razmišljati, ali opet je prioritet prva sljedeća utakmica. Znači, kad dođe Široki, onda ćemo razmišljati o njemu. Momčad Zrinskog ima 4 boda prednosti ispred Sarajeva i 6 ispred Željezničara. To su dvije momčadi koje najviše prijete Mostarcima u obrani titule. Pa dobro, ja mislim da što se tiče Sarajeva, Sarajevo se nije pojačalo, nije bilo tu neki, kako bi rekao, dolazaka ni odlazaka. Oni su imali jednu specifičnu, kako bi rekao, situaciju, jako dobru financijsku. Sad se to malo promijenilo, ne znam da li je to razlog, ali nije bilo tu puno promjena. Željezničar je napravio određene promjene, ali onda prvenstvo je jedino mjerilo, odnosno utakmice, pa ćemo vidjeti kako to sve funkcionira. Utakmica Čelik-Zrinski igra se u subotu u 17 sati. Održan je i ždrijeb četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine. Najzanimljiviji susret sigurno je hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog, a još se sastaju Sarajevo Travnik, Radnik Željezničar i Mladost Bosna Sema. Prve utakmice na rasporedu su 8. ožujka, prva utakmica između Zrinskog i Širokog igra se u Mostaru. A čast mi je večeras u studiju pozdraviti Viktora Mikulića, trenera Hrvatskog nogometnog kluba Branitelj iz Rodoča. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima i hvala na pozivu i prilici da predstavimo naše aktivnosti. Evo, preuzeli ste seniorsku momčad nakon odlaska Ivana Bubala u Zrinski. Evo, kako je to do toga došlo? Možete nam nešto više reći o tome? Pa odlaskom Ivana Bubala u stručni stožar Zrinskog ostalo je upražnjeno mjesto trenera seniorske momčadi. Pozvan sam od strane ljudi iz uprave na razgovor. Vrlo brzo smo se dogovorili uz utvrđivanje jednog zajedničkog plana za nekom promjenom politike djelovanja seniorske momčadi i načina rada i razmišljanja, gdje ćemo u narednom vremenu puno više prilike davati djeci iz naše omladinske škole. Evo, kako teku pripreme? Još je 2 tjedna ostalo do nastavka prvenstva. Pripreme teku na zadovoljavajući način.
čak i više od toga, znači imamo veći broj igrača nego što može konkurirati za zapisnik, tako da svjesni konkurencije igrači idu maksimalno i mislim da će se to odraziti i na terenu. Rekli ste da imate mladu momčad ove godine. Brante se nalazi u drugoj ligi federacije u skupini Jug na petoj poziciji. Znači, ne može se boriti ni za prvo mjesto, a daleko je od ispadanja. Sigurno ćete vi davati priliku tim mladim igračima. Pa da, prosjek godina naše seniorske momčadi trenutno je 20,4. Mi nismo razapeti rezultatskim ambicijama. Sve i da jesmo, teško da bi mogli neki značajan pomak napraviti. Samim tim imamo priliku da u miru radimo i gradimo nešto za budućnost. Evo, koliko ste vi upoznati s ovom ligom kojoj se trenutno glavni trener branitelja, kakva je kvaliteta lige? Pa upoznat sam dobro, znači svjedočio sam, gledao sam utakmice, skoro svaku utakmicu branitelja, neke druge utakmice. Kvalitet je dobar, znači ovo područje daje dobre igrače, veliki talenti, veliki potencijali se ovdje rađaju. Vremenom iz različitih razloga neki od njih ne dosegnu visoke razine, ali nogometno znanje i talent ostaje. Smatram da uz kvalitetan rad, prvenstveno na pitanju kondicijske pripreme, ovdje ima i te kako dobrih igrača i za više razine nogometa. Znači, najviše se na pripremama radi na kondiciji? Pa, radi se na svemu podjednako, ali kondicija je bitan aspekt koji u mom shvaćanju nogometa igra vrlo važnu ulogu. Jeste li odigrali već neke od prijateljskih susreta? Odigrali smo, znači, prvu utakmicu, poraz od juniora Zrinskog 2-1, pobjeda protiv Bune 7-1 i pobjeda protiv juniora Širokog Brijega od 1-0. Evo, imamo u nedjelju gostovanje u Dubrovniku protiv Gošk Dubrovnik. Evo, bili ste treneri u mlađim kategorijama branitelja. Kakvo je trenutno stanje u školi nogometa? Stanje u školi nogometa branitelja sa zadovoljstvom, moram utvrditi, se značajno popravlja. Znači, u odnosu na ljeto mi smo povećali broj igrača sa 65 na 105, što je značajan pomak. A u biti tek smo napravili platformu za ozbiljan rad. Znači, nama ozbiljan rad tek slijedi i siguran sam da ćemo ozbiljno raditi, da će ti rezultati doći do izražaja, samo trebamo neko vrijeme. U koje sve kategorije ima branitelj? Ko su ti treneri koji treniraju djecu? Branitelj ima sve uzrasne kategorije, znači iću redom od ozdo na gore. U 8 trenira igrač seniorske momčadi, igra Ildar Klarić. U 10 vratar seniorske momčadi Hrvoje Cvitanović, koji je ujedno trener vratara u omladinskom pogonu. U 12 je Miroslav Vučić, znači povratnik, trener povratnik u klub. U 14 je Davor Vladić, koji je jedan od trenera s najdužim stažom u klubu. U 16 je Marko Nakić, znači student, nedavno završeni student DIF-a. Mlada snaga, ambiciozna, voljan učiti i raditi. I trener u 18, ujedno pomoćni trener seniorske momčadi Daniel Karačić, znači poznato nogometno ime na ovim prostorima. Evo, vaš klub se natječe na mnogim turnirima. Trenutno je popularna DFA Liga, pa možete nam nešto više reći o tome? DFA Liga, znači, ispalo je kao natjecanje koje tim uzrastima po prvi put nudi priliku da se mjere sa svim ekipama u državi. To su bili uzrasti koji takav način natjecanja do sad nisu imali pokriveno. Ova prva godina donijela je po meni pun pogodak. Organizacija je bila na visokoj razini. Kvalitet prikazanog nogometa na visokoj razini, zadovoljstvo naše djece koja su sudjelovala tamo na visokoj razini, i to je to. Treba ponavljati, možda još malo podizati. Sigurno da nije lako ni te mlade, dobre, talentirane igrače zadržati u malim sredinama u klub kao što je branitelj. Nije. Znači, branitelj je prethodnih godina imao veliki problem odlaska mladih igrača u druge klubove. To je neki prirodan proces da dobar igrač ide u klub za koji smatra da je bolji. Međutim, može se reći da je branitelj doživljavao čak i neprirodan odljev. Ali mi smo ljeto, znači, pogledali u ogledalo. Branitelj je radio neke određene propuste u svom radu. Mi ne želimo upirati prstom ni u kog, nego popravljati sebe. I smatramo da je to jedini način za dovest i zadržati bilo kojeg igrača. Evo, dobili ste sad trenutno mlade, dosta talentirani igrače. Malo prije ste mi rekli da imate 25 igrača koji će konkurirati za sastav.
Sigurno da i oni jedni među drugima se bore kako bi ušli među 18 pa 11 igrača. Da, znači namjera nam je bila branitelj ponovo napraviti poželjnom adresom za dolazak igrača. Znači, prvi seniorska momčad je nakon završetka jesenjeg dijela sezone ostala na 7 igrača. Znači, 18 igrača je novih. Od toga, ne znam, u početku 4-5 smo mi poslali neki prvi znak i volju. Nakon toga, čim smo počeli raditi, igrači su se počeli javljati sami. Znači, činjenica je da ovdje mladi igrači žele raditi. I u biti oni postaju umorni od adresa gdje se nešto radi provizorno, jeli, gdje se ne radi istinski. Tako da mi s tim nemamo problema trenutno, čak šta više imamo i viška igrača, ali to nam s druge strane daje, kao što ste rekli, priliku da sami konkurencijom između sebe se tjeraju na bolji rad. Da bude zdrava konkurencija. Zdrava konkurencija sigurno. Kod nas je sve zdravo. Radite s mladim igračima već odavno i bili ste u Hrvatskom nogometnom klubu Bjelopoljac. Tu situacija baš nije najbolja i sigurno da financije utječu na to, pa možete nam nešto više reći o tome? Bjelopoljac ne da nije sjajna situacija, nego možemo reći nikakva. Znači, on je natjecateljski neaktivan već nekoliko godina. Čak smijem ustvrditi, jer sam izravni svjedok, jeli, financije nisu prvi razlog zašto Bjelopoljac nije aktivan. Prvi razlog je ljudski faktor i podrška nekih institucija koje su dužne podržavati. Znači, mi inače imamo situaciju da se sve više klubova gasi, da je broj aktivnih klubova, evo, na prostoru Mostarske općine u odnosu na isti prostor, ne znam, 89. 90. prije rata, drastično manji. Znači, to je problem kojim se trebamo svi nogometni djelatnici svake vrste i na svim razinama ozbiljno pozabaviti i naći način kako to spriječiti. Sigurno da je teško naći financije za sve te klubove, ali nekako mi se čini da danas svak želi biti trener, svak misli da može biti trener, pogotovo u radu s mladom, sa djecom. Sigurno da to nije lako. Nije lako, pogotovo ne na način na koji se pokušava biti trener. Znači, ja kažem često, ovdje je problem trenerskog posla što većina njih ga misli raditi sat i po vremena dnevno, odnosno dva puta po sat i po s djecom radi školskih smjena. To je posao koji svaki drugi koji, ako se želi kvalitetno raditi, zahtjeva više sati dnevno rada da bi se stvari postavili kako trebaju i da bi se dobio rezultat kakav se očekuje. A koje su vaše ambicije kao trenera? A moje ambicije kao trenera su imati zadovoljnu i dobru ekipu. Znači, iz ekipe koju imam izvući maksimum iz svakog igrača i maksimum iz tima. Uopće se ne zadajem nekim ambicijama tipa odlaska u neke klubove veće. Ja bi bio zadovoljan da branitelj posloži rad, da je tu zadovoljstvo raditi treneru. Odmah bi potpisao ostati tu cijeli život. Šta trebaju djeca koja bi se željela uključiti u branitelju, raditi? Ništa, izraziti želju, da li telefonskim pozivom ili dolaskom u sportski centar Rodoč, izraziti želju i tu želju zadržati kad dođu tamo i neće biti problema. Treninzi se održavaju svaki dan, branitelj ima jako dobre uvjete. Trebamo napomenuti da su tu dva terena s umjetnom travom, glavni i pomoćni teren, stvarno sjajni uvjeti. Pa branitelj ima, ja to volim reći, to je istina, uvjete kakve ima malo koji klub u državi, znači uključujući i Premijer ligu. I branitelj to ima već odavno kad mnogi nisu imali i branitelj je sve to izgradio vlastitim sredstvima. Ti objekti se održavaju, iziskuje to znatna financijska i druga sredstva, ali uspijevaju se održavati tako da pružaju neometane uvjete za trenažni i natjecateljski proces. I branitelj s te strane nema prepreka. Znači, ono što mi želimo je podići kvalitetu ljudskog faktora u branitelju i kad to spojimo jedno s drugim, tu će djeca uživati i napredovati kao osobe i kao igrači. Evo, planovi za budućnost branitelja za kraj. Kad ćemo branitelj ponovo vidjeti u Prvoj ligi federacije, možda i u Premijer ligi? Ne mogu sam odgovoriti na to pitanje. Znači, mi zimus pri ovom dogovoru uopće nismo spominjali takve planove.
Znači, cilj broj jedan je napraviti ponovo ozbiljnu ekipu, vratiti branitelj ozbiljnošću na nogometnu mapu gdje je bio. A onda ako se steknu uvjeti, znači ja sam prvi pobornik jer eto bio sam sudionik nekih klubova jeli, koji se u određenom trenutku razapnu ambicijama i onda to kasnije vodi u propast. Znači stvoriti uvjete svake vrste pa tek onda razmišljati o nekom pomjeranju natjecateljskom. Viktore, hvala vam puno na gostovanju emisije. Želim vam puno sreće da to branitelji ostvari. Hvala lijepo vama još jednom na ukazanoj prilici i ja također želim vašoj kući puno sreće i vi ste u nekom početku. Jeli? Hvala vam puno. Hvala. A mi emisiju nastavljamo s košarkom u okviru 16. kola Lige 10 za košarkaše. Hrvatski košarkaški klub Zrinski poražen je od Sparsa. Više ćemo pogledati u prilogu. Zrinski odlično otvorio utakmicu. Raspoloženi su bili Draško Knežević i Bože Đurasović, koji je u prvoj četvrtini postigao 10 poena. Zovko postiže tricu, a odmah nakon toga Đurasović upošljava Zovku za najvećih plus 13 Zrinskog. Kod gostiju najraspoloženiji je bio Kobačević, koji je držao svoju menadžer u igri. Na poluvrijeme se odlazi s plus 12 za plemiće. U drugo poluvrijeme kao da je ušla druga momčad Sparsa. Sjajna obrana gostiju i raspoloženi Jovanović i Kovačević dovode svoju momčad u vodstvo. Kapetan domaćih Vedran Princ s dvije trice pokušava vratiti svoju momčad. Plemići dolaze na minus jedan, a onda neke čudne sudačke odluke u korist gostiju. Iskusna ekipa Sparsa to koristi i lagano završava utakmicu. Konačni rezultat je glasio 74-88 u korist Sparsa. Zlatko Jovanović je postigao 27, a Maksim Kovačević 26 koševa za Sparse, dok se u ekipi Zrinskog istaknuo Božo Đurasović 22 poena i Draško Knežević s 15. Utakmicu smo stvarno dobro otvorili, sve kako smo se dogovorili, imali veliku prednost. Evo ne znam, ne objašnji mi ovaj pad u trećoj četvrtini koliko smo je puno izgubili, ne znam nije ovaj. Ne znam šta se desilo, ali sigurno evo, jedino je dobro u tome što nije imalo neko rezultatsko značenje, što smo osigurali Ligu 6. Ali evo, bilo bi dobro da smo pobjedili zbog atmosfere, zbog daljnjeg jeli, rada. Ali dobro, evo, tu je šta je. Pa evo, ajmo samo da je bio malo čudan ovaj sudački kriterij na kraju, ali neću puno o tome. Imali smo situaciju i mogućnost da prelomimo utakmicu. Nismo, kažem, jedino je dobro što nam nije ništa značilo za dalje Ligu. Osigurali smo, napravili smo rezultat dobar, idemo se što bolje pripremati za Ligu 6 i napraviti tamo probat onda im raditi. Bili smo u velikom grču, pogotovo naši mladi igrači, dakle mi smo probali sa svim igračima kao i svaku utakmicu, dakle svi dobiju priliku. Bili su u velikom grču, dakle Zrinski je od nas iskusniji tim, neću reći bolje, ali iskusniji tim koji nas je u Sarajevu pobjedio 20 razlike i pod dojmom toga smo odigrali prvo poluvrijeme. Malo neke stvari, u igri smo se dogovorili za drugo poluvrijeme. Bilo je dovoljno da ohrabrim ekipu i mislim da smo odigrali jako dobro, prije svega u obrani, agresivno i da smo odigrali možda i najbolje poluvrijeme ove sezone. Mislim da smo i mi ovom pobjedom je osigurali ali nisam siguran, imamo još dva kola i vjerujem da ćemo barem jedno od te dvije utakmice dobiti i da ćemo i mi se plasirati u Ligu. Zrinski je unatoč ovom porazu osigurao Ligu za prvaka, dok se momčad Sparsa dodatno približila ovom pobjedom. Već za vikend nas očekuje novo kolo. Pogledajmo stanje na ljestvici i koji nas susreti očekuju. Ovog se vikenda igraju 4 preostale utakmice 16. kola Lige 10 za košarkaše. Široki na Pecari dočekuje momčad Royal Bosne. Kakanj igra protiv Mladosti iz Mrkonjić grada. U derbiju Začelja Bošnjak je domaćin Građanskom, dok će u Tuzli Sloboda dočekati Leotar. Na ljestvici vodi ekipa Sparsa s 26 bodova, toliko ima i drugi Zrinski. Treća Bosna ima 25, po 22 boda skupili su četvrti Kakanj, peti Leotar i šesta Sloboda. Široki je sedmi s 21 bodom, osma Mladost ima 20, na Začelju Građanski Bošnjak s po 19. U okviru 16. kola rukometne premije Lige Bosne i Hercegovine rukometaši Zrinskog pobijedili su ekipu Maglaja. Pogledajmo izvještaj s ove utakmice. Nakon dva poraza na otvaranju proljetnog dijela sezone, Zrinski je stigao do uvjerljive pobjede.
Plemići su sjajno ušli u ovaj susret i već u četvrtoj minuti imali prednost od 4:0 uz 3 gola Delića. Već nakon 10 minuta gosti traže timeout pri vodstvu Zrinskog od 8:3. Iako su Mostarci igrali bez ozlijeđenih Nikolića i Marića, to se nije osjetilo na igri. Kod gostiju jedini raspoložen bio je Edo Mehinagić koji u prvom poluvremenu postiže 4 pogotka. Na odmor se otišlo s rezultatom 20:11. U poluvremenu utakmice izvučeni su parovi četvrtfinala Kupa Bosne i Hercegovine u muškoj i ženskoj konkurenciji. Kod djevojaka se sastaju Grude Mira, Katarina Iliđa iz Viđač Jedinstvo i Krivaja Neretva, a kod muškaraca Zrinski Bosna Sarajevo, Konjuk iz Viđač, Vogošća Borac i Maglaj Krivaja. U drugom poluvremenu igra se gol za gol. Delić je nastavio zabijati, a kapetan Mandarić u stilu Ivana Balića dijeli lopte su igračima. Na kraju susreta svoj debi upisao Željko Kozina koji je pokazao kvalitetu. Sakupio je 3 obrane. Konačan rezultat glasio je 37-25 za ekipu Zrinskog. Imali smo ti neki problema sa ozljedama, evo, još se nismo svi okupili tu na broju što smo prošli pripreme. Šta kažem, otvorili smo utakmicu vrhunski, imali smo plus 9 praske i tako smo nastali do kraja i eto, trener imao priliku čak i da dadne neku svima minutažu koju možda neki manje igraju. Mislim da je ok, super pobjeda, drago nam da smo napokon ostvarili u novoj polsezoni pobjede koji će mnogo doći. Mi smo prve dvije utakmice odigrali malo u grču i malo smo imali nekakvih problema, ne nekakvih nego svakakvih velikih sa ozljedama, bolestima, ne znam šta nas sve nije mučilo. Sad nam se dio igrača vratio, još uvijek nismo kompletni, ali pokazali smo da možemo, znači dobro, možemo trčati, možemo igrati lijep rukomet. Do duše moramo naglasiti da je malo laganiji protivnik bio danas nego prva dva kola. Prva dva kola smo igrali sa dvije ekipe koje su definitivno najjače. Dalje, šta reći, ništa, mogu samo poručiti igračima, čestitati im, bili su dobri, bili su pošteni, korektni, odradili su ono što smo se dogovorili i to je to. Vedran Delić i Filip Vistorop postigli su po 7 golova, dok je kod gostiju najbolji s 8 pogodaka bio Edo Mehinagić. A za vikend se igra 17. kolo u kojem nas očekuju zanimljivi susreti. Derbi 17. kola igra se dakle u Mostaru u ovim trenucima. Zrinski je domaćin ekipi Dervente. U preostalim susretima Magla igra s Čelikom, Vogošća je domaćin Goraždu, Krajina igra protiv Bosne, u Banja Luci Borac dočekuje Krivaju, a Konjuh će snage odmiriti s Prijedorom, Sloga je slobodna. Vogošća uvjerljivo prva, 43 boda, 7 više od drugog borca. Derventa je treća, ima 31 bod. Po 28 su skupili četvrti Zrinski i peti Konjuh, te šesta Sarajevska Bosna. Na sedmom mjestu je Goražde koji ima 25 bodova. 21 bod imaju Maglaj i Sloga, 10. Krivaja ima 19. 11. Čelik ima 18 bodova. Prijedor je 12. Do sada su osvojili 13 bodova. Krajina je 13. Ima 7. Zrinski svoj derbi igra u ovim trenucima, a izvještaj s ove utakmice imat ćete priliku pogledati u emisiji Sprint kolege Alberta Pehara. Izabrani su najuspješniji sportaši iz Širokog Brijega za 2016. godinu. Naša ekipa bila je u hotelu Park, gdje je održana dodjela. Široki je pokazao koliko cijeni svoje sportašice i sportaše te njihove uspjehe. Predsjednik Sportskog saveza Ivan Zeljko istaknuje kako svi klubovi i sportaši imaju veliku potporu od saveza u svakom pogledu. Ove godine stvarno Široki Brijeg ima pregršt vrlo dobrih rezultata s kojima možemo biti ponosni i naši sportaši. Znači na borilištima i u zemlji i u Europi, čak i na svjetskim borilištima donose medalje i moramo biti ponosni na naši sportaši. Najboljim sportašem po drugi put proglašen je Anđelo Kvesić. On je u 21. godini života osvojio brončano odličje na svjetskom prvenstvu u karate u održanom u austrijskom Linzu u listopadu prošle godine. Član je karate kluba Hercegovina Zagreb. Kao što sam rekao već, to mi je izuzetno jedno priznanje za mene. Znači, pošto sam svoje prve karate korake tu naučio, tu sam živio 18 godina, tako da mi je to jedno stvarno posebno priznanje. Široki je mali grad, ali sport u Širokom je stvarno na vrhunskoj razini. Znači biti sportaš Širokog, to je stvarno veliko. Za najuspješniju sportašicu proglašena je Marija Stojanović, kapetanica ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg. Članica je i ja reprezentacije Bosne i Hercegovine.
Prvi dojmovi su naravno ushićenje i radost i prije svega zahvala na svemu, na ponajviše svome klubu, bez kojega ovoga sve ne bi bilo moguće. Onda naravno, odavno mi pišemo povijest ovoga grada i lijepo je znati sada da grad to primijeti i da se ovakve stvari događaju. Titulu najboljeg trenera u protekloj godini po izboru Sportskog saveza Širokog Brijega osvojio je Toni Karačić. Najbolja ženska ekipa je Hrvatski ženski odbojkaški klub Smeč, a u muškoj konkurenciji karate klub Široki Brijeg. Sav naš truj, sav naš zalaganje, naš uspjeh, znači prepoznala su ljudi u savezu, iz toga ne zahvaljujemo. Naravno, ovo se ne bi moglo biti bez roditelja, roditeljske podrške za našu djecu, koji marljivo prate svaki rad i svako natjecanje naše djece, tako prvo najviše s njima zahvaljujem. Ja moram odmah reći, znači, da mi je velika čast dobiti priznanje u najsportskijem gradu u Bosni i Hercegovini. Priznanje ide znači kompletnoj ekipi jer ona je to i zaslužila. Stvarno ekipa je, evo, ima dvije godine se diže iz, znači iz da kažem mjeseca u mjesec ide prema naprijed, to pokazuju i rezultati i stvarno svaka čast djevojkama i na radu i na uspjehu. Priznanja za sportski pothvat godine dobili su Stankan Ivanković i obitelj Ljubić, Damir Robert Jalen iz Automoto kluba Široki, a posebna priznanja za dugogodišnji izniman doprinos u razvoju i promicanju širokobriješkog sporta obitelji Pavišić, Tadija Lasić i Ivan Čuljak. Meni je drago što sam uspio to uraditi kao sportaš i kao čovjek i drago mi je što je prvi put u regiji, u svijetu, da su nastupili otac i dva sina gdje su bili dobri za svoje početke karijere, gdje su u svojim klasama završili prvo mjesto. Robert Ljubić bio u svojoj klasi, tako Alen Ljubić i na kraju ja, Damir Ljubić, prvi vice šampion sam Bosne i Hercegovine. Tijekom večeri dodijeljena su i posebna priznanja pojedincima i ekipama te nagrada za fair play. I bilo bi to sve za večeras, dragi gledatelji. Gledajte nas naravno idućeg petka od 19:30. Do tada, lijep pozdrav.